Danas raspravljali o dvije teme, nastavno na jutrošnji sastanak sa praktički cijelim nizom stručnjaka i predstavnika institucija koje se bave suzbijanjem afričke svinjske kuge u Slavoniji, gdje smo imali ne samo nadležne ministre, državni inspektorat, imali smo Hrvatski veterinarski institut, Hrvatsku veterinarsku komoru, poljoprivrednu komoru, gospodarsku komoru, imali smo i fakultet veterinarstva i stručnjake s fakulteta u Vladi. I iskoristit ću ovu prigodu s obzirom da je jedna manja skupina politički potpuno nekreativnih stranaka, naročito na istoku zemlje, traži bilo koju temu. Dakle, sve teme kojima se oni bave su stjecaj okolnosti. Stjecaj okolnosti je i afrička svinjska kuga, jer oni vjerojatno ne znaju da trenutno afrička svinjska kuga postoji u Grčkoj, postoji u Bugarskoj, postoji u Rumunjskoj, postoji u Srbiji, postoji u Bosni i Hercegovini. Pa je onda, nažalost, taj virus došao i zarazio naše svinje. Oni bi sada na tome parazitirali i možda nešto čak profitirali, jer neće. Neće na sljedeći način. Zašto? Prvo, ovdje je stav vlade i naših ljudi na razini županija u potpunosti identičan. Podsjetit ću još jedno. Jer imamo puno kakofonije u eteru, kao što je bilo u vremenu COVID-a. Imali ste eksploziju dezinformacija tada, sad se ponavlja slična stvar. Ponavljam za naše svinjogojce, za sve ljude kojima je teško sada, sljedeće poruke koje su istina, potvrđena od struke. Prvo, broj jedan, ne postoji cjepivo za afričku svinjsku kugu. Da postoji negdje u svijetu, država bi ga nabavila, administrirala, ima bi manje problema. Ne postoji lijek za afričku svinjsku kugu, da negdje postoji, mi bi ga nabavili i administrirali. Jedini način poznat u svijetu kako se boriti protiv ove bolesti je da se poduzimaju mjere prostornog ograničenja ili pak eutanazije svinja na onim gospodarstvima gdje se pojavio virus. Do sada je eutanazirano nešto malo više od 26.000 svinja. To predstavlja nešto manje od 2,5% ukupnog svinjskog fonda u Hrvatskoj. Hrvatska vlada, Hrvatska država već donijela odluku u iznosu od 30 milijuna eura programa potpore, pomoći i kompenzacije našim svinjogojcima. Dakle, ovdje želim reći da je ovo tako veliki problem za kojeg nisu krivi naši svinjogojci, osobito oni koji rade na malim obiteljskim gospodarstvima, to ništa to nije za njih, međutim, postoje različite razine biosigurnosti. Oni koji imaju veću razinu biosigurnosti ne bilježe slučajeve svinjske kuge, jer su njihove svinje odvojene od potencijalnog dolaska